Meni omiljena vrsta ručka je u stvari bilo kakva vrsta mesa u umaku sa prilogom, najčešće tjestenina, njoki, prilozi, tu stvarno mogu varirati i biti različiti. I sada ćemo danas napraviti jedne jako fine odreske sa češnjakom u crvenom umaku. U ovom ćemo receptu prije svega odreske pripremiti, znači izlupati i utrljati ih češnjakom, uvaljene u brašno ih popržiti, nakon toga još popržiti luk i ove ostale namirnice, vratiti odreske u tavicu i lijepo ih pirjati dok ne omekane i dok ne budu savršeni za jelo. Bok svima, dobro došli u Recipeci kuhinju. Ja sam Sandra Gašparić i ako vi volite fino kuhati, isto kao što ja volim fino kuhati, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obaviješteni o svim novim Recipeci video receptima. Za ovaj naš današnji ručak koristim meso svinjskog kareja. Baš je onako lijepi kare, odresci su savršeni, već su mi potkošteni. I sada ću ih još samo malo izlupati kako ne bih radila preveliku buku susjedima i svima okolo. Stavila sam ispod jednu kuhinsku krpu i odreske samo malo sa jedne strane i sa druge strane, ne do kraja, zato što sad odreske u ovom trenu moramo začiniti. Odreske začinjavamo češnjakom, znači možemo koristiti češnjak u prahu kao ja sada, a to može biti i češnjak svježi koji se samo mora jako, jako dobro usitniti. Znači ako nemate svježi češnjak pri ruci, ovaj u prahu je savršeni izbor. Uglavnom i sa jedne i sa druge strane odreska stavimo malo češnjaka i batom za meso ga onako ulupamo. Kako bi nam odreci bili još ukusniji, malo ih tu i začinimo. To može biti sol, papar, mješavina biljnog začina, znači ono što vi najviše koristite u svojoj kuhinji. Začinimo i na isti takav način u biti pripremimo svu količinu odrezaka koju imamo. Odreske kareja koje smo lijepo istukli, očistili i začinili, sada umočimo u brašno sa obje strane i stavljamo na vrelu tavu na nešto malo ulja da se poprže. Pržimo ih i sa jedne i sa druge strane i kada ih ispržimo sve, vadimo ih na stranu. Dok vam se meso tamo prži, pripremimo povrće, znači treba nam ili jedan veći luk ili dva manja luka, očistimo ga i izrežemo na sitne kockice. Za ovaj recept treba nam i tikvica, znači tikvicu s obzirom da je fina mlada neću guliti ovaj put, nego je ovako zajedno sa korom nasjeckati na male ploškice. Odreske kada smo ih sve ovako popržili, kao što sam rekla, već vadimo ih na stranu. I odmah sada dok nam je tavica još vruća, na to ulje na kojem su se odresci pržili, stavimo ovaj nasjeckani luk. Tikvicu ćemo isto uskoro staviti, ali za početak samo luk na ovo malo ulja što je ostalo. Promišljamo luk i pustimo ga minutu, dvije da pusti onaj svoj fini sok, a odotvorno na redu i tikvice. Na poprženi luk dodamo ovako sitno narezane tikvice na ploškice, promišljamo sve zajedno i opet pustimo pa jedno, dvije, tri minute, ne duže od toga, da tikvice puste onaj svoj fini sokić. Na redu nam je fino bijelo vino koje ćemo dodati u ovome trenutku, znači vino otprilike 150 ml. A ako volite bijelo vino, slobodno stavite i koju kapljicu više, možda čak i 200 ml. Pogotovo ako imate neko fino vino kao što mi imamo danas. Mi imamo sivi Pinot Krešićev, naš ovdje vukovarski, znači fantastičan je, baš onako fini, ni prekiselo, ni preslatko. Savršeno i za popiti i u ovakvom jelu. Vino smo dodali, sad ovo se skupo promiješamo i pustimo tako jednu minuticu, dvije, da alkohol malo ispari. I kada nam je vino lagano isparilo, u stvari alkoholizirano je vino potpuno, dodajemo tekuću rajčicu. Ako imate domaću ukuhanu rajčicu, to bolje, jelo će biti još ukusnije, još onako finije i slađe. Ako nemate, nema veze, neka to bude koncentrat rajčice, razmućen sa malo vodice. Začinimo sve skupa, opet sol, papar, biljni začin, ono što najviše volite u svojoj kuhinji. Promiješamo, dodamo još malo vode ili temeljca. Ako imate temeljac, sad je trenutak da ga dodate. Ako nemate, nema veze. Može ići unutra voda, samo ćemo ga malo bolje začiniti. Naš smo ovaj budući umak dobro sad da bi začinili i sad je vrijeme da vratimo meso unutra. Umak je sad prilično rijetko, znači puno smo dodali ove vode, ima tu vidjeli ste i vina i tekuće rajčice, a kako bismo dobili poželjnu gustoću umaka,
Moramo dodati meso, vratiti ga unutra, zato što će upravo meso polaganim pirenjem otpustiti ono brašno u koje smo ga umočili prije prženja i dobit ćemo savršenu gustoću umaka. Samim tim postupkom što smo meso prethodno i malo istukli, začinili, pa umočili u brašno, pa pržili prije pirenja, postići ćemo to da nam odreci baš budu onako mekani i sočni. Svinjski kare je prilično onako suh komad mesa, pa ako ga ne pripremite na dobar način, stvarno zna biti jako tvrdo i ne bude baš ukusno. Ali evo, na ovaj način, kao što sam vam objasnila, svinjski kare bit će savršen. Za ovo jelo također možete koristiti, ako nemate svinjski kare pri ruci, možete svinjski but lijepo onako našnitati. Moglo bi ići i vratina, znači u biti bilo koji dio mesa, ali dobro ga je uvijek prethodno dobro istući i natrljati sa češnjakom. Ovo jelo u stvari jedino nisam probala raditi sa pilećim prsima. Vjerujem da bi sa njima čak bilo ok, ali ipak malo je ovo jači umak pa i više mu paše onako neka malo teža vrsta mesa. Ovo ćemo sada ovako ostaviti da se pirje dodatnih 40-45 minuta. U stvari ću već nakon jednog pola sata doći i vidjeti u kojoj fazi je meso, da li je fino omekanilo, pa ako nije, produžiti još malo to vrijeme pirjenja i vidjeti naravno da li nam je umak dovoljno gust. A ako nije, napravit ćemo jedan trik da ga malo zgusnemo. Da vidimo u kakvom su stanju naši odresci. Jao, jako fino miriši, umak se savršeno zgusno, evo vidite i sami. Ja sam ovo jelo svakih nekakvih 10 minuta otprilike došla pa promiješala kako bi se taj umak onako fino zgusnuo. Znači odresci kako su bili umočeni u brašno i kada se pirjeju otpuštaju to brašno polako, pa ako ne promiješate moglo bi zagoriti od olje. Znači svakako morate biti pokret pa promiješati svako malo. Probala sam i meso, savršeno je mekano. Dodala sam još malo papra, dodala sam i malo začinske crvene mljevene paprike. Znači začinite s ovim kako vam najviše paše. Ako volite onako nešto ljuto i začinjeno, pa slobodno dodajte unutra mrvljenog čilija ili ove crvene paprike, ali ljute. Znači napravite umak po svom guštu. Uz ovo jelo najviše paše tistenina ili njoki ili nekakvi kroketi od krumpira. Znači prilog stvarno može biti raznolik. Najbrža opcija je naravno kuhana tistenina. Evo nama se upravo ovdje kuha. Uz ovo jelo poslužit ću još i finu salatu od prvih ovogodišnjih krastavaca, svježih. Baš se veselim. Ljudi dragi, probajte napraviti ovo jelo što prije. Pišite mi u komentarima kako vam se svidjelo. Želim vam pri tome naravno dobar tek i vidimo se neki drugi put. Bok svima!